Penzionisani američki general Wesley Clark tvrdi da na Balkanu postoji rizik od novog rata i tvrdi da bi do njega mogao da dovede ruski predsjednik Vladimir Putin, koji, kako je rekao, samo čeka svoju šansu. Balkan je jedan od regiona koje ruski predsjednik Vladimir Putin može da pretvori u krizno područje, rekao je Clark za prištinsku RTK. Kako je rekao, to je kriza koja čeka trenutak i kad god Putinu zatreba, on će je započeti. Možda ovdje, na takozvanom Kosovu, možda u Ukrajini, možda u baltičkim zemljama, precizirao je Clark.